Pre nekoliko dana doneo sam jednu baterijsku lampu, inače kad smo već kod lampe da je spomenemo, koristi H3 sijalice i to čak dve, koristi dva akumulatora 12V i 4Ah, znači velike snage tako da kažemo. E sada ima zanimljiv kvar, a to je kad ja uzem adapter 12V originalan i priključim na 220V također u DC konektor, crvena LED diodica nam signalizira kao da se u stvari puni, međutim ništa se ne dešava, lampa se uopšte ne puni. Šta ću uraditi? Proverit ću adapter da li je ispravan, mada trebalo bi da jeste, čim crvena diodica signalizira da svetli, znači da bi trebalo da se nešto dešava, da je adapter ispravan. Međutim, postoji mogućnost recimo sijalice da su neispravne, neki provodnik unutra, možda elektronika ukoliko postoji unutra, prekidači i tako dalje. Tako da prvo ja šta ću proveriti jeste adapter i onda krećemo sijalice, proverit ćemo akumulatore, možda su neispravni i na kraju da pokušamo da popravimo i da pronađemo gde je kvar. Tako da, hajde da počnemo. Pokušavao sam, držao sam na punjaču nekih pola sata i međutim ništa, kao da se nije ništa ni desilo, znači ne puni se. Proverit ću prvo ispravljač da li nam daje odgovarajući napon 12V kao što piše na njemu i ako je ok onda prelazimo na samu lampu. Treba će nam merni instrument, stavit ću ga na opseg do 20, uključujem ispravljač, plus stavimo u sredinu, minus i zanimljiva stvar je imamo napon preko 20V. Kada stavim na opseg do 200 imamo 23,7V na ovom ispravljaču, što pretpostavljam možda da je ovaj adapter neispravan, da daje skoro duplo veći napon nego što treba. Vraćamo se na baterijsku lampu, proverit ću prvo sijalice. E sad, ovaj gumeni deo se skida dole. I tu bi trebalo da imamo šrafove, jeste. Krstastim odvijačem odvrćem ta dva šrafa sa strane i tada nam ova plastika spada, također tu i staklo koje moram paziti da ne razbijem. Već vidimo i bateriju unutra, mada ja ću otkačiti samo ovaj deo sa sijalicama kako bi mogao da ih proverim. Priključujem ga na napajanje, minus plus je ovdje nebitno jer je sijalica sa užarenim vlaknom. Povećat ćemo malu struju i napon. I sijalica se uključila. Još jedna zanimljiva stvar koju možemo vidjeti jeste da je neko, ja pretpostavljam, naopako spojio ove stopice, tačnije da je minus provodnik na plus, a plus na minus, što je možda dovelo i do nekog kvara. Kako bi ja to sve proverio šta se desilo, ja ću ipak morati lampu da otvorim, tako da uzimam krstasti odbijač i odvrćem ove šrafove koji su sa strane, imamo jedno 5-6 komada. U donjem delu nam je druga baterija, to jest akumulator. Također ovdje postoji još jedna sijalica sa užarenim vlaknom. Ovo isto smeta. To je to što se šrafova tiče. Sve nam je konačno vidljivo, znači imamo plus i minus provodnike, uglavnom dve baterije, jednu malu štampanu pločicu gdje ulazi napajanje sa 12V, jel tako, dva prekidača, također još jedna sijalica, doduše verovatno slabija. Šta ćemo krenuti? Krenut ćemo redom baterije da proverimo da li uopšte ima napona u njima, mada pretpostavljam da nema. Ja ću kasnije proveriti kako stoje svi provodnici, da li stvarno naopako bilo spojeno plus minus, ako jeste onda su verovatno se ispraznile i to je razlog zašto nisu mogle uopšte ni da se napune. Ali otkačit ćemo i izmerit ćemo ih. Inače, mislio sam da su akumulatori 12V, međutim nisu. Od 6V su inače baterije, tako da sada ćemo da ih izmerimo. Opseg do 21 smerni, da vidimo šta kaže jedna baterija. Bukvalno nema ništa, 0,33, 300 mV možda. Dok ova druga baterija pokazuje čak u minus, tako da postoji velika mogućnost da su ove baterije neispravne. Ja ne znam koliko je lampa stara, ali šta ću ja uraditi, pokušat ću da ih priključim na ovo moje laboratorijsko napajanje, recimo stavit ću napon od 5V i sačekat ću neko vreme da vidim da li se one pune uopšte. Dok se baterija tamo puni, ja ću proveriti sve ove provodnike, izvadit ću ih napolje kako bi mogao da ih razvučem i ono maksimalno da priđem. kompletnoj ovoj situaciji ovde. Ja sam sve ovo proverio, sve je ok, provodnici, sijalice, postoji problem na ovoj maloj štampanoj ploči za punjenje, ali o tome ćemo kasnije. Znači, kada ja priključim ova dva kraja 12 volti, evo to ćemo upravo i da uradimo, znači prva sijalica svetli, druga sijalica svetli i treća sijalica svetli. Znači, ovo je u pitanju redna veza, ovde možemo mi da kombinujemo kako hoćemo, no o tome ćemo malo kasnije. Znači, u stvari ta dva akumulatora su vezana redno, jer kada redno vežemo 2x6 dobijemo tako 12 volti. E sada vidjet ćemo akumulatori da li se pune, a da mi pređemo na ovaj ovde problem. Na ovoj štampanoj ploči imamo svega nekoliko komponenti, DC konektor, diodu koja signalizira da se puni otpornik, i još jednu diodu, pretpostavljam da je ovo neki tip diode, ali ne mogu da vidim oznaku jer je oštećena. Verovatno je neka dioda koja usmerava napon, jel tako, da se ne vraća u punjač. Tako da ću ja ovde mesto ove ubaciti jednu diodu 1N4007, evo ova se raspala skroz. Tako da ćemo ovo da odlemimo. Pretpostavljam, kao što sam rekao, da je neka dioda u pitanju, mada ne mogu da vidim koja je, jednostavno ne vidi se oznaka, pošto je ovaj stakleni deo slomljen. Međutim, ja ću, kao što sam rekao, ubaciti 1N4007 diodu i to ću izvaditi iz neke stare lampe. Dioda je zalemljena, ja ću jedan brzi test da napravim, priključit ću punjač. Crvena diodica svetli, dobro svetla i malo pre. I sada, kada uključim ovaj prekidač, trebalo bi da nam ova sijalica zasvetli. I jeste svetli. Tako da imamo vezu. I sada još sve na baterijama, da li su one ispravne uopšte. Ali baterije se još uvek pune. Pošto znamo da su svi provodnici ok, ja ih vraćam natrag na svoje mesto. Inače, ja sam baterije malo punio, ima efekta što se tiče punjenja, ali piše i u korisničkom uputstvu da se baterija baš dugo puni, tako da moramo ostaviti da se puni, ne znam, jedno, pa možda dobri 2-3 sata vremena, da bi videli konačno neki efekat. Ja se nadam da neću imati problem što se tiče sklapanja. Ovi provodnici moraju lepo naleći na svoje mesto. Šrafove sve namesto. Sad već znam na pamet kako se spaja, pošto sam proučio celu lampu. Dva plus provodnika i minus. To lepo ubacimo, kasnije tu dođe staklo. Dva šrafića sa strane i to je to, konačno smo sklopili lampu. Sada još preostaje da napunim lampu i to preko ovog mog laboratorijskog napajanja gde sam podesio napon koji treba. I sada ćemo vidjeti šta će biti kada se napuni i da li će se napuniti. Ostavit ću nekih sat i po dva vremena, inače ja umeđu vremenu kada uključim, znači ono radi, svetli sve, bez problema, jedna, dve, ali vidjet ćemo kada otkačimo punjač da li će onda raditi. To je da li su akumulatori ispravni. Baterija se puni, pa je da kažemo nekih sat vremena, malo jače, možda i sat i po. Neću čekati, hoću još danas da izbacim ovaj video, pa zato ću otkačiti sa punjača da vidimo šta se desilo. Znači, lampa otkačena, svetli ova sijalica, znači da se nešto ipak punilo. Jedna sijalica isto svetli, tako da ima napretka, da vidimo obe. Obe neće da svetle. Jedna nešto jako slabo, dok ovo od isto jako slabo. Kao što sam rekao, postoji mogućnost da su akumulatori neispravni, to jest baterije, ali ostavit ću ipak 24 sata, pa da vidimo onda da li će biti neki efekat. I naravno kada se napuni, koliko će dodržati, jer evo sad sat vremena punilo i ono, možda neki 10-ak sekundi ako je nešto čkiljilo ovde. Ali ove sijalice užarenim vlaknom vuku i dosta struji, znači ja bi ovde led stavio unutra da je ovo moje, ali dobro, to je sve na vlasnicima. Tako da eto, to je bilo to što se tiče, ajde da kažem, ove popravke. Znači šta je bio problem? Problem je bila ta dioda koja je iz nekog razloga pukla, verovatno zbog tog ispravljača, inače ja sa onim adapterom nisam ni teo da punim jer verovatno je neispravan, tako da ću morati reći vlasnicima da uzmu drugi ispravljač 12 volti i ukoliko su baterije neispravljene da kupe druge baterije. Eto, to je bilo to i mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Veliki pozdrav!